Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnje vijesti Z1 televizije. Evo što danas izdvajamo. Penava ponovio da je DP spreman na sve opcije, te da ni u jednoj nema mjesta za SDSS i Možemo. Tomašević obišao tvrtku Končar gdje je u tijeku proizvodnja novih zagrebačkih niskopodnih tramvaja. Započela manifestacija Noć knjige. Domovinski pokret je spreman na formiranje vlasti, odlazak u oporbu ili izlazak na prijevremene izbore. Rekao je to predsjednik Domovinskog pokreta Ivan Penava i ponovio da su im SDSS i Možemo neprihvatljivi, ali i objašnjavao da nemaju ništa protiv srpske nacionalne manjine, kao niti protiv drugih manjina. U Domovinskom pokretu spremni su na sve scenarije, formiranje većine i sastavljanje vlade, 4 godine u oporbi, ali i na nove izbore. S obzirom na podijeljene karte, na broj mandata s kojima tko raspolaže, danas odgovornost prema biračima tjera na dijalog i na sastavljanje stabilne vlade koja će odgovorno upravljati zemljom. Ukoliko to nije moguće, onda imamo neke druge scenarije koje nisu dobre za građane ove zemlje i za ovu zemlju, ali ako tome mora biti tako, tome će biti tako. Voljeli bi da smo u poziciji većine izvršne vlasti i tako dalje, jer onda to možemo konkretno predočiti kroz projekte, programe i tako dalje u stvarnost, ali ne po svaku cijenu i ne prodajući ono što većina naših birača vidi u nama, a to je vjera i nada u onu istinsku Hrvatsku, suverenu Hrvatsku, jaku Hrvatsku, neovisnu Hrvatsku. Od toga da ne dolazi u obzir da SDSS bude dio većine, u DP-u ne odustaju. SDSS i Možemo nama neprihvatljiv partner i da s njima ne razgovaramo. Sve druge opcije su na stolu, sa svima drugima se razgovara, naglašavam sa svima drugima, o tome što će u konačnici biti ishodi tih razgovora ovisi o nekoliko faktora i varijabli, ali o njima ćemo moći relevantno govoriti kad se stvari privedu kraju. Penava naglašava da nemaju ništa protiv nacionalnih manjina. Razgovarati o tome da Domovinskom pokretu problem predstavljaju nacionalne manjine je gruba, prije svega ljudska uvreda. Srpska nacionalna manjina, kao i svi drugi, dokle god poštuju Hrvatsku državu, hrvatske zakone, dokle god nemaju problem doći 5. kolovoza i s nama poštivati, barem ako ne slaviti Oluju, apsolutno nemamo problem. U Domovinskom pokretu nemaju problem niti s HDZ-om, SDP-om i Mostom, pa danas i s njima sjedaju za stol. Ostaje za vidjeti koliko će ti pregovori biti uspješni i učinkoviti. Sada je na SDP-u, koji je osvojio najviše mandata od dojučer oporbenih stranaka, da održava bilateralne razgovore kako bi se u ovoj fazi osiguralo konstituiranje Sabora. Naglašava to gradonačelnik Tomislav Tomašević. Iznenađuje ga i što Plenković, koji teži ostati premijer, predvodi listu HDZ-a na europskim izborima, ocjenjujući to kao znak slabosti. Možemo svakodnevno sudjeluje u bilateralnim razgovorima sa SDP-om, pa se gradonačelnik Tomašević nada da će inicijativa SDP-a uspjeti. Mi smatram da bi to bio dobar korak kako bi se, kažem, da se prvo konstituira Sabor i da se krenu donositi odluke, a onda kasnije imamo sve ove opcije i manjinske vlade, ako i ne uspije sastavljanje i tehničke vlade, čak i ako bi išli novi izbori, kad bi bila tehnička vlada, to bi značilo da HDZ ne može koristiti resurse vlade i iz te pozicije ići na nove izbore, što isto tako nije nebitno. No, dodaje, najvažnije je da se konstituira Sabor, čiji bi predsjednik prema njima trebao biti iz SDP-a, budući da imaju najveći broj mandata od svih do jučer oporbenih stranaka. To je uzus političkog ponašanja do sada i sad čekamo očitovanje drugih stranaka koje su bile do jučer u oporbi i koje su govorili da neće s HDZ-om po svaku cijenu ići. Ali evo, možda se predomisliti. Tomaševiću je nevjerojatno i da predsjednik HDZ-a Andrej Plenković, koji tvrdi da želi i dalje biti premijer, vodi listu HDZ-a za europske izbore, ocijenivši to izrazom slabosti i nesigurnosti. Što se to promijenilo da sada Andrej Plenković vodi listu za europske parlamente, prije 5 godina nije vodio?
Meni to izgleda kao izraz slabosti i nesigurnosti za predstojeće europske izbore koji će onda pokazati određeni trendove. Znači, potpuno je nevjerojatno da netko ko tvrdi da želi biti dalje premijer vodi listu za europske izbore. Parlamentarni izbori su iza nas, no kako lokalni stižu iduće godine, treba na vrijeme krenuti s obećanjima i ostvarenjima. Pa bi tako na proljeće 2025. godine ulicama Metropole trebalo voziti 20 novih niskopodnih tramvaja. U pogonu Končara provjerili smo kako napreduju radovi na njima. Ovako izgledaju čelične konstrukcije tri od ukupno 20 novih tramvaja koje bi na proljeće iduće godine trebali voziti tračnicama Metropole. Samo bih rekao da je evo zaista jedan visoko sofisticirani proizvod koji, što je zaista najvažnije, predmet hrvatske pameti, hrvatske proizvodnje, hrvatskih ljudi koji će prometovati po Zagrebu i predstavlja zaista budućnost ZET-a, novi dizajn, nova tehnologija primijenjena. Primijenjena je i nova tehnologija koja bi trebala omogućiti da više ne dolazi do zastoja tramvaja zbog nestanka struje. Kapacitet je 115 putnika, 27 sjedećih mjesta, a od onih nekih ipak noviteta, znači spremnici energije, koji ne samo da omogućavaju, što smo spomenuli ranije, vožnju u trenucima kada nestane napona na panju naponoj mreži, već i povećavaju zapravo energetsku učinkovitost. A ako zatreba, u novim tramvajima moći ćete napuniti mobitel. Nastavit će se puniti i ZET-ov vozni park. U svakom slučaju, bilo EU fondova ili ne, grad Zagreb ide uz ovih 20 koje smo već naručili, koji se proizvode, u još dodatnih 40 novih tramvaja. Tako da će to biti 60 plus ovih 11 iz Augsburga koje će zamijeniti tramvaje koje trenutno imamo, koji voze, koji su stariji od mene. Znači, mi imamo tramvaje gotovo 50 godina stare koje su na tračnicama i zato je ključno ne samo da ih zamijenimo, ove stare, nego da povećamo broj tramvaja u samom voznom redu. Kašnjenja u voznom redu nisu rijetkost, a kasniji dolazak spomenutih tramvaja iz Augsburga. Za sada prometuje samo jedan. Di su ostali, nažalost, kasne po ugovoru. Mi smo naplatili sve financijske penale po ugovoru prema Augsburgu i ono što imamo informaciju, zadnju informaciju, da bi sljedeći mjesec trebali doći novi dodatni tramvaj iz Augsburga. Kako bi svi, i stari i novi tramvaji, mogli prometovati bez poteškoća, na njih će se postaviti kamere koje će snimati automobile koje tramvajima ulaze u koridore i tako usporavaju javni prijevoz. Kakve će biti kazne, još nije poznato. Prvo u studenom prošle godine, a onda i prosincu, na zagrebačkom odlagalištu otpada u Jakuševcu dogodili su se odroni. Prilikom drugog odrona teško je stradao i radnik čistoće, a od tada je i odvoz otpada otežan. U početku više, a sada ipak nešto manje. No problem je i što je odlagalište nemoguće sanirati s obzirom da se još uvijek istražuju uzroci dvaju odrona hrpetina smeća. Novinari su stoga pitali gradonačelnika Tomaševića u kojoj je fazi istraga. Zna li se danas što više, ima li naznaka uzroka dvaju odrona, odnosno može li se nemili događaj ponoviti i treći put? Evo što je rekao gradonačelnik. I dalje čekamo rezultate istrage koje provodi Općinski sud u Zagrebu. I dalje čekamo njih dozvolu da krenemo sa sanacijom. Znači, mi i dalje ne možemo krenuti sa sanacijom dok nam ne daju dozvolu od strane Općinskog suda i nadam se da će to uskoro biti. Rekao sam već da očekujem to da bude skoro, međutim još se to nije dogodilo, nažalost. Kažem, to nije u našoj nadležnosti i podsjetit ću da se istraga provodi kako bi se dvije stvari utvrdile. Jedno, što je uzrok odrona, što je bitno i za vrstu sanacije, a s druge strane je bitna istraga i kako bi se utvrdila ko odgovoran za štetu, jer je ta šteta više desetaka milijuna eura. A dok po pitanju Jakuševca od presice do presice gradonačelnika utorkom nismo ništa pametniji, odnosno ne znamo ništa više ili manje, red je bio da Tomaševića pitamo o velikim projektima koje već neko vrijeme najavljuje. Pa smo tako pre gradonačelnika upitali u kojoj je fazi Paromlin, gdje bi trebali niknuti gradska knjižnica i centar za kulturu, u kojoj je fazi bazen Špansko, za koji je grad Zagreb ostao bez 14 milijuna eura europskog novca jer su na
natječaj poslali krivu dokumentaciju, te u kojoj je fazi odavno najavljeni stadion u Kranjčevićevoj. Evo odgovora. Što se tiče Parumlina, tu su radovi u tijeku, tako da počeli su, da, znači prije nekih dva tjedna su počeli radovi na Parumlinu. Sad su tamo neki pripremni radovi i cesta se radi i tako dalje. S druge strane, što se tiče bazena Špansko, tu smo pred odlukom o javnoj nabavi. Znači, odlukom o odabiru javne nabave. Znači, završit ćemo uskoro javnu nabavu za izvođača radova, tako da mogli bi krenuti, ako ne bude žalbi, vrlo skoro. Možda kroz neki mjesec dana. Mjesec dva, evo, kroz mjesec dva bi mogli početi radovi na bazenu Špansko. Rekao sam već tada da ako i ne prođemo na EU fondove, da ćemo i dalje ići s tim projektom i da ćemo ga financirati iz proračuna i tako će i biti. Što se tiče Kranjčevićeve, tu se radi glavni i izvedbeni projekt kako bi se mogla ishoditi građevinska dozvola i onda tek ide javna nabava za izvođenje radova, tako da mislim da je realno negdje prosinac ili eventualno siječanj da krenu radovi baš gradnje stadiona u Kranjčevićevoj. Evo, to je taj update. U nastavku vijesti pogledajte i naše ostale priloge. Odlazimo do Samobora, Vrbovca i Velike Gorice. U Samoboru su predstavljeni rezultati projekta Zdrav život, zdrav grad, koji su proveli Gradsko društvo Crvenog križa Samobor, Hrvatska udruga za medicinu životnog stila i Samoborska ispostava Doma zdravlja Zagrebačke županije. Kroz 6 mjeseci 50-ak sudionika projekta u dobi od 20 do 74 godine polazili su radionice na kojima su educirani o promjenama životnog stila. Medicina životnog stila jest na znanstvenim osnovama utemeljena grana medicine, a sastoji se od 6 stupova. Poboljšanje kvalitete sna, zdrave prehrane, tjelesne aktivnosti, upravljanja stresom, unapređenja društvenog života i izbjegavanja rizičnih supstanci, pušenja i alkohola. Radionice su obuhvaćale multidisciplinarni pristup uz sudjelovanje nutricionista, psihologa, kinezijologa, obiteljskih liječnika. A nakon svakog predavanja slijedilo je 45 minuta nordijskog hodanja. Učenička zadruga Vida srednje škole Vrbovec ove godine domaćin smotra učeničkih zadruga Zagrebačke županije, koja će se održati u petak 26. travnja u sportskoj dvorani srednje škole Vrbovec s početkom u 10 sati. Na području županije registrirane su 42 učeničke zadruge, koje kreativno rade cijelu školsku godinu. Kroz zadrugarstvo učenici se druže i razvijaju mnogo kvalitetnih i životno važnih vještina. Kroz mnogobrojne radionice koje se provode u školi unutar učeničke zadruge, njeguju se tradicija i običaj tog kraja, a kroz planirane posjete, radionice, suradnju i nastupe, omogućeno je upoznavanje različitosti kraja u koji učenici dolaze. Učenička zadruga Vida poziva građane da dođu pogledati kreativne radove učenika i njihovih mentora. Više od 620 retrivera iz 33 zemlje svijeta za vikend stižu u Veliku Goricu na specijalnu izložbu Retriever Weekend u sklopu svjetske izložbe pasa koja se od 25. do 28. travnja održava na Zagrebačkom Velesajmu, a okupit će više od 15.000 pasa. Posjetitelje i ljubitelje pasa očekuje zanimljiv dvodnevni program koji će se odvijati na livadi iza osnovne škole Eugena Kvaternika. Pse će ocjenjivati specijalisti suci iz Škotske, Engleske, SAD-a, Francuske, Finske i Švedske. U subotu 27. travnja od 10 do 14 sati organiziran je program u kojem će se moći vidjeti kako se ti psi školuju, što se s njima radi i koje su sve njihove mogućnosti. U Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici svečano je otvoreno 13. izdanje manifestacije Noć knjige. Noć koja promiče knjige i čitanje kao i njihovu društvenu vrijednost i ove se godine održava diljem Hrvatske. Evo detalja.
poštovane dame. Tradicionalna noć knjige koja promiče knjige i čitanje kao i njihovu društvenu vrijednost najveća je nacionalna manifestacija za sve ljubitelje knjiga diljem Lijepe naše. Neke od tema ovogodišnje manifestacije su knjige koje nam mogu pružiti utjehu i motivaciju za promjene, načini obrane od lažnih vijesti te djela koja nam mogu pomoći u borbi protiv suvremenih kriza i prijetnji. Znamo da se čitanje da mijenja svoje forme, da mijenja medije, da mijenjamo medije, da se svijet mijenja, pa tako i svi ovi koje sam nabrojila i knjižničari i nakladnici i knjižari prilagođavaju zapravo strategije kojima će privući čitatelje i poticati čitanje, prilagođavaju ih današnjem trenutku. Ovo je današnja neka druga publika, treba drugačije načine komunikacije. Eto, u tom možda samo za ilustraciju, večeras će biti pub kviz na temu književnosti. Pa ćemo se čitanjem baviti na jedan način koji današnja publika itekako dobro razumije. Na svečanom otvorenju su predstavljeni najnoviji rezultati čitalačkih navika u Hrvatskoj. Istraživanje je pokazalo da u protekloj godini jednu knjigu pročita samo 38% ljudi, što označava višegodišnji pad čitanja u našem društvu. Ono što možemo sada i iz rezultata vidjeti da je čitanje knjiga nažalost u padu već zadnjih 5 godina i da smo sada došli do situacije da 62% ljudi kaže da nije u prošlu godinu dana uzelo knjigu u ruke. Ovih 38% ljudi koji kaže da su pročitali barem jednu knjigu, jedan velik broj njih čita jako puno i to su oni ljudi koje vidite na ovakvim mjestima, interliberima, događajima. Oni aktivno čitaju i čitaju više desetaka knjiga godišnje. U noći knjige sudjeluje čak 120 osnovnih i 45 srednjih škola, 40 vrtića, 56 knjižara, 240 narodnih knjižica, brojni antikvarijati, nakladnici, fakulteti, učenički domovi, domovi za starije, muzeji i bolnice, pa čak i jedan zatvor. Programi kojima se potiče čitanje će se odvijati u parkovima, dvorcima, na arheološkim lokalitetima, te u tramvajima i autobusima. Prijavljeno je više od 1200 programa i prodajnih akcija u čak 250 hrvatskih gradova na brojnim otocima. Osim naše velike teme imamo i obljetničare, 150. je obljetnica rođenja Ivane Brlić-Mažuranić, 500. obljetnice smrti Marka Marulića i nalazimo se u godini Marka Marulića, 70 godina od prvog objavljivanja Gospodara prstenova i upravo su ovi programi najviše bili inspiracija učenicima osnovnih i srednjih škola i dakako vrtića. Osim programa po cijeloj Hrvatskoj nastavlja se i akcija Knjiga svima i svuda s akcijskim popustama u knjižarama do 28. travnja. U potrazi za harmonijom naziv je programa koji donosi sklad umjetnosti i znanosti. Koja je poveznica to dvoje? Svim polaznicima otkrio je akademik Miroslav Radman. U potrazi za harmonijom naziv je programa Hrvatske glazbene mladeži koji se bavi skladnošću umjetnosti i znanosti. A od molekule do Baha proveo nas je Miroslav Radman. Sklad stanica u mom organizmu ima i 50.000 milijardi. A ako ne rade skladno i ako ne komuniciraju, onda čovjek neće biti zdrav. A za svaku pojedinačnu stanicu ima milijoni molekula i deseci tisuća vrsta molekula koji unutar svake stanice moraju biti usklađeni kao jedan mali, ali mnogobrojni, sa mnogobrojnim sviračima, simfonijski orkestar. A upravo je on jedan organizam, baš kao i stanica, koja je sinonim sklada koji je po Radmanu. Sklad je ključan za učinkovitost, produktivnost. To je uvjet sine qua non da neki sistem koji radi bilo šta, to može biti jedan tehnološki proces, to može biti jedna simfonija ovdje, da bi bilo učinkovito, mora biti ekonomično, da nema nepotrebnog i da se usklađuje ono što je nužno, da ima svega dovoljno u pravoj mjeri. Ali ima jedan ali. Kako se to postiže, mi pojma nemamo, jer nije još ni počela znanost sklada. Mi bi bili sretni ako smo to mi koji ćemo ju započeti, pioniri,
barem dole u Mediteranskom institutu u Splitu i ovdje posebno sa djecom. Mislim da djeca mogu razumjeti neke stvari i intuitivno brže i bolje nego mi odrasli. A da je tome tako, svjedoče i brojni radovi koji su pristigli na natječaj. Nagrađeno je njih 6, a nagrađani se kreću u rasponu od... Najmlađe dijete iz vrtića ima 3 godine, znači osnovna škola, 7. razred je najstarije. Mislim da ovaj put nemamo srednjoškolce nagrađene, to znam. Ali to je jako veliki raspon i ti radovi su svaki nekako drugačiji. Evo i na koji su način djeca prenijela harmoniju na papir. Neki su jako ekspresivni, neki su pažljivo i minuciozno napravljeni. Imamo jednu skulpturu koja je, što zapravo prvi put da imamo skulpturu. I to nam pokazuje i jako veliki interes djece i mogućnost njihovog različitih pristupa, ali isto tako koliko je važno jednu temu konkretno i jasno postaviti, kao što su ovdje bile odabrane skladbe koje su slušali, i tu temu harmonije i povezanosti znanosti, prirode i umjetnosti, i onda oni unutar toga mogu zapravo odabrati nešto za sebe i dati mašti na volju. Još nam je ostala vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će prevladavati vrijeme slično današnjem. Pretežno oblačno, povremeno uz kišu, uglavnom kasno poslijepodne i navečer. U okolnom gorju susnježica i snijeg. Vjetar slab i umjeren sjeveroistočni, navečer sjeverozapadni. Temperatura zraka oko 9 celzijevaca, još malo niža tijekom večeri i osobito noći. Bio prognoza i dalje nepovoljna. Pogledajmo još i prognozu za srijedu. U Zagrebu će prevladavati oblačno, povremeno kiša, u okolnom gorju i susnježica i snijeg. Vjetar uglavnom slab, najniža jutarnja temperatura od 5 do 7, najviša dnevna oko 10 celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji promjenjivo, ponegdje u unutrašnjosti i pretežno oblačno. Povremeno kiša, mjestimice i pljuskovi s grmljavinom, uglavnom na jugu. U Ugorskoj Hrvatskoj ponegdje susnježica i snijeg. Vjetar uglavnom slab u Podravini, Slavoniji i Baranji, umjeren sjeverozapadni. Na Jadranu slab do umjeren, prolazno jak jugozapadnjak te zapadnjak, na jugu jugo. Najniža jutarnja temperatura od 2 do 7, na Jadranu između 6 i 11 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna od 7 do 12, na Jadranu između 12 i 17 celzijevih stupnjeva. Atmosferski uvjeti nad našim krajevima neće biti stabilni, pa će biometeorološke prilike u većini krajeva tijekom dana biti razmjerno nepovoljne. Oblačno vrijeme s povremenom kišom kod meteoropata može nepovoljno utjecati na raspoloženje te pojačavati osjećaj umora i razdražljivosti. Nepovoljnim vremenskim prilikama uvjetovane pojačane mogu biti i tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Stoga i dalje ostanite uz naš program i vam želimo ugodan ostatak dana. Doviđenja.